Poštovani glasači, dobro jutro i lijepi pozdrav sa HRT-a na Prisavlju. Upravo je završeno snimanje na Hrvatskom radiju emisije u trajanju 20 minuta, gdje smo se ja i kolega sa liste, gospodin Tomica, predstavili hrvatskim biračima, predstavili naše ideje, razmišljanja, naše stavove u vezi izbora za Europski parlament. Ovi izbori za Europski parlament su 9.6. u Hrvatskoj i na tim izborima mi možemo izabrati 12 ljudi koje ćemo poslati u Brisel i koji će nas narednih 5 godina zastupati. Ima nas 300 kandidata ukupno i od tih 300 12 će biti izabrano. Bilo bi dobro da se uzmete vremena i proučite životopise kandidata, njihov dosadašnji rad, njihova znanja i njihova iskustva u radu u Europskom parlamentu ili općenito u političkom radu. Ja sam 2012. godine radio u Europskom parlamentu u ECR grupaciji, grupaciji europskih konzervativaca i reformista i vidio sam što jedan parlamentarac može učiniti za svoju zemlju u 5 godina ako on to želi. Naši parlamentarci, po mome uviđenju, se čvrsto bave temama koje određuju njihove političke grupacije u kojima se nalaze. Ti ciljevi političkih grupacija nisu najčešće ciljevi koje treba pred sebe postaviti parlamentarac u borbi za hrvatske interese. To su neki opći ciljevi koji za nas najčešće nisu ni bitni. Za razliku od hrvatskih europarlamentaraca, njemački zastupnici kojih ima u Europskom parlamentu 80, bez obzira u kojoj grupaciji se nalaze, svi se bore isključivo i jedino za interese Njemačke u Europskoj zajednici. Ja sam dugo godina u politici, svoj politički put sam započeo u Njemačkoj, u CDU, nastavio sam politički rad i borbu u Hrvatskoj. Do danas nisam bio niti zastupnik u Saboru, niti zastupnik u Europskom parlamentu, niti sam obavljao u Hrvatskoj neku bitnu političku funkciju. Ovi izbori otvaraju jednu novu mogućnost. Na meni je da se prezentiram čim bolje je moguće, da prezentiram moju viziju i moje ideje u narednih 5 godina, ako budem izabran u Europski parlament, i da to vama bude prihvatljivo. Temeljne teme kojima se ja želim baviti, to su energetika, znači dostatna i sigurna proizvodnja električne energije i topline, a također i zelenog vodika, te energetska nezavisnost Hrvatske u okvirima Europske unije. Druga tema je ekološka poljoprivreda i poljoprivredna nezavisnost Hrvatske u okvirima Europske unije. Treća tema koja je po meni bitna, to je mogućnost razvoja navodnjavanja u Hrvatskoj. I četvrta tema koja je za mene također bitna je proizvodnja zaštitne vojne opreme u Hrvatskoj, te plasman i izvoz te zaštitne vojne opreme u sve zemlje svijeta. Pod zaštitnom vojnom opremom ne podrazumijevam naoružanje i municiju, odnosno rakete i granate.
Ja vas sve lijepo pozdravljam na ovom mjestu na Prisavlju. Danas je repriza našeg govora na radiju HRT1 u 19.30 sati, koje možete poslušati i steći jednu opću sliku o nas dvojici kandidata. Ja vas pozivam na kraju da iziđete 9.6. na izbore. Ja se nalazim na listi broj 6 i na mjestu broj 12. Zaokružite na listi broj 6 broj 12 ispred mog imena i prezimena. Ako budem izabran, ja drugi dan krećem sa poslom u Europskom parlamentu. Vrlo brzo, za godinu dana, slavit ćemo prve rezultate našeg uspjeha i rada u Hrvatskoj. Sve vas lijepo pozdravljam.